I dok na jednom kraju naše kugle na kojoj živimo i koja nam je svima dom, ljudi gladuju i ne znaju za mnogo od onoga što mi svakodnevno jedemo, pa nažalost često i bacamo. Na drugom kraju, a to je ovaj takozvani razvijeni zapadni svijet, ljudi jedu previše. Time kompenziraju što god stignu. Od nezadovoljstva, neuspjeha, uglavnom kilogrami se talože i onda se dogodi da što su djeca mlađa, treba ih više učiti pravilnom i zdravom prehranjivanju. U tome važnu ulogu igra i glazba. Zašto glazba? I kakve veze imaju kompjuterske igrice s prekomjernom težinom? Istraživanja su pokazala da glazba ima blagotvoran učinak na sva živa bića. Pod njezinim utjecajem mijenja se raspoloženje. Ona ima moć ublažavanja boli, stimulira pokret, olakšava koncentraciju i učenje. Potiče na motivaciju i društvenost, povećava samopouzdanje i opušta. Kada govorimo o pretilosti, možda je glazba najbolji način da nekoga nagovorimo na kretanje. Kretanje uz ritam glazbe. Gledajući današnju mlađu populaciju i jednu ovisnost o kompjuterskim igrama i sedentarni način života već i mlađe populacije, pojava ovakvih programa, organizirane tjelesne aktivnosti kao što su iDance programi, kakvi su u studiju Mrak Korak, mislim da će motivirati jedan dio djece koji ne ide na nekakve sportove, možda nije kompetitivan na način da će ići na nogomet, rukomet i slično, da će ih motivirati da se uključuju u organizirani oblik tjelesne aktivnosti. Naime, iako postoje takvi programi za kod kuće, razne igrice u kojima se oni bave nekom aktivnosti, konzole u kojima se oni kreću, ipak je drugačije kada je taj program strukturiran, kada to traje određeno vrijeme, kada on ne može to prekidati, da ode u drugu sobu, da mu dođu prijatelji. Znači, jedan takav iDance program se u jednom pilot istraživanju koji smo radili pokazao kao vrlo dobar način organiziranja tjelesne aktivnosti upravo za djecu koja su vezana uz kompjuter i koja odbijaju uključivanje u nekakve druge sportske aktivnosti. Djeca koja vole glazbu, vole društvo i kompjuterske igrice. Element zabave je veoma važan, jer ih privlači da dođu opet i da im tjelovježba uz glazbu nikad ne dosadi. U tom jednom pilot istraživanju vidjeli smo da takva djeca potroše oko 280, ovisno o svojoj težini, do nekih 350-400 kilokalorija, što znači ako će oni ići 3 puta tjedno, kroz mjesec dana bi mogli izgubiti po prilici pola kilograma tjelesne mase, teško je to tako govoriti, ali samo sa uključivanjem te tjelesne aktivnosti bez nekakve posebne dodatne korekcije prehrane. Machine Dance ili u slobodnom prijevodu interaktivni ples, to je igra koja je nastala u Japanu prije više od 10 godina i originalni koncept zapravo je uključivao maksimalno 2 igrača. Ono po čemu je iDance jedinstven je to što objedinjuje zapravo igru više igrača, više ljudi istovremeno i time zapravo pruža taj dodatni element, društveni element, znači dodatnu zabavu i natjecanje. Mali kompjuteraši konačno su našli motivaciju. Oduševljeni su novim načinom tjelovježbe, koja ih ni u čemu ne sputava i zabavna im je. Još jedna prednost ovakvog programa je po mojemu što se može organizirati u više razina. Znači, nijednom djetetu nije prelagano, niti preteško, a međusobno između onih loših i boljih se ne vidi razlika, jer oni zapravo svi plešu na istu glazbu i nema ona jedne komponente da je nekoga sram, jer mora odustati, jer mu je preteško, dok drugi nastavljaju program, što se događa kod nekakvih igara sportskih gdje nije prilagođeno individualno za svakoga. Ono što je vrlo bitno je da oni zapravo ni ne primjećuju da su vježbali. Bez obzira znači što su odradili jedan zahtjevan kardio trening i potrošili popriličan broj kalorija, oni znači cijeli taj sat i cijeli trening doživljavaju kao zabavu. Djecu sve to potiče na kretanje. Kompjutorska igrica u ostalom veoma je slična onima koje gledaju na svojem kompjutoru. No, sada više nisu sami. Ovdje se sklapaju prijateljstva, potiče pozitivno natjecanje. Razlika je to što se uz kompjuter možeš samo, kako to kažem, ne dobiš ništa dobro s tim, a ovdje možeš se zabavljati,
biti bolji, jednostavno se osjećati bolje. Ne samo u fizičkom smislu da je vjerojatno izdržljivija, što se isto da primijetiti, ali našla je nove prijatelje, našla si je najbolju prijateljicu ovdje i lijepo je uglavnom. U ove predblagdanske dane malo pojačajte glazbu i zaplešite se svojim najmilijima. Vaše tijelo, ali i vaša duša, bit će vam zahvalni.